čestitaju Dan grada, pa samo da još jedan puta podsjetim da nismo mijenjali odluku o Danu grada, on je i dalje ostao 15. lipnja, Dan Svetog Vida, našeg zaštitnika, a ova akademija je imala za cilj da okupimo bivše gradske vijećnike, članove odbora, članove poglavarstava, pročelnike i mnoge druge od vas koji ste svojim radom na neki način sudjelovali i obilježili ovih prvih 20 godina grada Rijeke kao jedinice lokalne samouprave. U ono vrijeme dok su Riječani branili i grad i Hrvatsku, dio nas nastao je organizirati državu onako kako je to uobičajeno u Europi. I sigurno da jedinice lokalne samouprave u tome imaju veliku važnost. Ali ne volim govoriti o prošlosti. Sve je to učinjeno zato da bi danas masu generacija mladih sa dobrim edukacijama sa Riječkog sveučilišta mogli ulagati ponovo u vrlo sofisticirane industrije da osiguraju i svoje radno mjesto, ali i budućnost ovog grada. I zato smatram sve ono što je učinjeno u biti je ulaganje u našu budućnost. Budemo iskreni, kriza je poharala mnoge industrije, to su bile radno intenzivne, mnogi su ostali bez zaposlenja, ali kad gledam Jadranski, Galenski, prema tome ljudi koji znaju opet se probiti na svjetska tržišta, zaposliti ljude, imati radna mjesta sa visokim plaćama, onda smatram da i ta tranzicija iz socijalističke privrede u tržnu ekonomiju imala je svoje negativne posljedice, ali opet grad koji je ulagao u nadgradnju, u objekte sporta, kulture, koji je nastojao brinuti o mladima, sve to je jedan spoj koji ipak, moram reći, je Rijeku uvijek držao iznad prosjeka Hrvatske, bio primjer mnogima u Hrvatskoj i osobno nikad nisam nezadovoljan sa učinjenim. Projekt koji ja uvijek ocjenjujem kao jedan od najvažnijih za razvoj Rijeke je izgradnja sveučilišnog kampusa i stvaranja preduvjeta, znači, za primjenu znanosti, za primjenu novih tehnologija u razvoju grada. Mislim da upravo ta kombinacija, sinergija sveučilišta, grada, gospodarstva nosi garanciju razvoja grada u budućnosti. S druge strane, naravno, pokretanje projekta Rijeka Gateway, koji je s jedne strane razriješio prometnu problematiku u dobrom dijelu, omogućio stvaranje veće konkurentnosti Riječke luke kao jedne okosnice gospodarstva u Rijeci i koji će naravno rezultirati izgradnjom Delte kao jednog potpuno novog gradskog prostora je nešto što je, ja bih rekao, obilježilo ovih proteklih 10 godina, a obilježit će naravno i naredni razdoblje.